I zdravo na svijete, dobro da sam to otvori. Neskaki, pokažu vam kako ga ja zgeditiram videata. Smijete se. Evo, idemo ovdje. Gledajte se, pratite. Da si puštite to svijetu. Ne, vidjeti. U koži možete svijetu. Ja snijam samo za vas. Ovo video snijam samo za da vi pokažem. Gledajte ovako. Glupo. Video, pišite ovdje kako da vi se vika videato. Ako sada tu što piše. Ovdje opis ovo pišite na videato. Evo, sada vi kažem samo. Opis, primjer. Pokazivanje kako se editira. Opis, primjer ovdje opis za pod videato, što sakate. To će ostavim vije da rešite. Ja ostavim vije da rešite. Ovdje možete da ukratite videato. Da ukratite, a posle kako će ukrstite sve s opisi. Odite na ovdje sidata. Ovo si to dobro i video to je se postavlja. Evo, počekajte kje vidite. I vaka kje vi se tira. Evo vaka i kje počekate. Kje skrata boj del kje što se editira. I posle pak kje. Evo se vraćamo nazad s videoto. Podgotveno ste da go ova video je podgotveno za gledanje. I evo go prickate ovdje. Vaka i možete da go vidite videoto. Sada ga go izbrišem. Svega onma. Samo da vi pokažem. Kje go bi vam ova. O da. Znači mnogo lesen način kako da ga počnete da editirate. Ja bih svi izbrišit samo to video na sve. Eto. Evo, ovakav mnogo lijesan način kako da editirate. Ali preporučam programata za facecami. HRecorder. HRecorder. Evo, opak programa je mnogo dobra za facecami. Tako da ima i Mobizen i ta je predobra. Ma, mene ja s ovak koristam, s ovak editiram. Ne editiram u stvari pravom facecam i sobom i ja preporačujem ko programa za editiranje, programa za facecam i mnogo dobro. Ima i mnogo drugi, ima i Mobizen, dobro, isto mnogo tako. Tako da, izvijete što imate pokratko ovaj doma, tako. Tako, znači to već je to za ovo video. Subscribe-nete, like-nete i priključajte skoro podsjetnik da vi izlegva notifikacijite. I čao!